Bolje ni zdravi gledati. Evo, idemo je odigrati jednu partiju šaha. Jednu partiju snimit pa da vidimo evo, kako ćemo igrati. Šta ćemo 5 plus 0, evo, 5 plus 0 blic. Znači ima vremena dosta. Ne mora se žurt. Ajmo krenuti. Da vidimo kako ćemo odigrati. Dobro ili loše, šta sam bijeli sam dobro. Ništa, D4, uvijek igram s bijelim D4. Dobro. Malo pojačati u centru pješaka. Jede, crni jede bijeli. Ja sam bijeli, tako. Znači, kako već. F3. Ima vremena koliko hoćeš. Doma C2. Zablokirat pješaka u njegov skakač ako bude htio malo u ovom prišuljac. Dobro. Točno, ovako sada ako jede konja to je dobro, ovom otvorču liniju za topa. To uvijek volim kad pojede ovog konja. I ako radi rokadu, malu rokadu, onda imam tu prostora finog. Znači, tu sam i tijelo. Dobro. Evo sad ovaj pješak. Ha liniji može ići naprijed, ima on za topa otvoreno sve. Ovamo lovac cilja. Pojačan s kraljicom, bijeli lovac. Bijelo polje i crni, ali crni lovac sad. Ćemo vidjeti. Hoće plan uspjeti. Dobro, ovo ne smijem jesti, greška. Zatvoren sa ovom. Šah mi je, ne smijem jesti pijunom. Šah mi je, dobro. Moram braniti ovog pješaka, dobro. Dobro, tu sam se malo zeznuo. Sad ćemo lično raditi malu rokadu. Da mu je to pametno. Ne znam, idem se ovog konja rješavati vam, smeta mi. Smeta mi ovaj konj. Vrat lovca. Evo sad ovaj pješak ide naprijed. Trebao bi napraviti veliku rokadu. I vidjet ćemo. Hoće li uspjeti plan da ga tu malo... Dobro, njegovi su i pješaci. Mogu krenuti u akciju. Napad na moju kraljevu stranu, na veliku rokadu. Dobro, još on vam je konja stavio, ko da zna što hoću. Možda napravim neku malu žrtvu figure, vidjet ćemo. Tu vam. Dobro. Dobro. Nekaj šaka u centar. O, neće, prolazi. Prolazi, prolazi. Prolazi. Usta, pješavac naprijed. 3 minute, još a joj ima vremena. Ne moraš uopće žurt. Dobro, ti si pojel to. Ja što sad? Što sad? Pješavac naprijed. Dobro. To si jel. Sad ako jede lovcem pješaka, ne smije, onda ide ovaj naprijed, zgubče lovce. Sad ne smije lovca micat, odem u kraljicu. Ovo šah. Šah toga je spaslo, pardon. Spasio ga šah, da.
Ništa, evo naprijed. To ćemo. Mogu samo bolje, nisam dobro baš. Dobro, još on ima, ako pogriješi, gubće. To. Sve bolje mu da jede ovog mog topa, inače mu je. Bićem opast. Ajmo, imam remi, evo imam remi. Ba remi imam. Da. Možda žrtva topa. Sad sam tu mora branit, mora ovog pješaka naprijed, inače mu opasno, on će tako. Ti ćeš tako. Ti ćeš tako igrat. Ajmo se, napast vam u desno. Baš da vidim kako će proći ovo. Mora pješaka naprijed, šta će. Neće, o men daje ovo. Ovo je šah. To opet je šah, a pustio me. Pustio me je. I mate. Ništa mate. A nije ovo bio forsirani mate. Puno je grešaka imao. Kako sam rekao, pustio me malo. Trebao je tu kraljicu plasirat kod svog kralja brance i tako. Dobro. Ajde da vidimo šta kaj je ploča za analizu. Da vidimo. Da vidimo gdje sam ja griješio. Da vidimo gdje sam griješio. Vježba je s kompjuterom. Prouči. Na to, na to. Počeo za analizu da vidim. Dobro. Dobro.
Pustio me tu previše i treba je malo razmišljati, ima je vremena inače. Tu kraljica dva topa. I ovaj lovac ovamo isto opasan i naravno da je izgubio štić. Ništa toliko, evo ko se sviđa ova šahovska partija, lajkajte, komentirajte, recite svoje mišljenje. Pretplatite se na kanal, hvala, pozdrav.